Pozdrav svima, dragi prijatelji moji na YouTube kanalu. Evo ovaj tjedan u Hrvatskom saboru, vrući su dani. Utorak raspravljamo o NATO obuci, o hrvatskim vojnicima unutar NATO saveza, o hrvatskim vojnicima koji unutar NATO saveza obučavaju se za pomoć Ukrajini i ukrajinskim vojnicima. Svašta nešto, u petak je glasovanje o slanju hrvatskih vojnika u različite misije koje su opet usmjerene prema Ukrajini. I mi smo tu oštro protiv. Vladajući nas difamiraju na najprizemniji način. Prozivaju nas maltene neprijateljima. Govore kako smo mi Mostovci, ruski igrači, putinofili, što je notorna laž i notorna neistina. To je notorna neistina. Mi smo samo hrvatski igrači. Nama je Hrvatska prva. Hrvatska mi je važnija od Brisela. Hrvatska mi je važnija od bilo kojeg saveza. Hrvatska i dobro mog naroda, mir u mojoj zemlji mi je važniji od bilo čega drugoga na ovom svijetu. Zato jer sam ja prvo Hrvat i Hrvatska mi mora biti prva. I potpuno je suludo miješanje naše male zemlje. Mi smo zemlja od 3 miliona i par sto tisuća ljudi i apsolutno je suludo da se mi guramo u prvi plan, da se mi guramo u ratove moćnika. I pogotovo sada kad se zvecka oružjem na sve strane, kada Ukrajina, Zelenski govori da i Ukrajini se treba omogućiti nuklearno oružje, pa to je potpuno ludilo. Dakle, i mi ne vidimo smisla da se Hrvatska tu gura. A Hrvatska je do sada itekako pomogla Ukrajini. Mislim da je negdje oko 400 milijuna eura otišlo prema Ukrajini. Novi paketi stalno se spremaju pomoći. Sila novac je otišao tamo prema Ukrajini, a s druge strane primili smo mnoge na tisuće ukrajinskih izbjeglica u Hrvatsku, dali im ovdje mjesto pod suncem za život, pomažemo ih financijski svaki mjesec i stvarno mislim da je to dovoljno. A Hrvatska mala, Hrvatska nema što svoju vojsku slati bilo gdje, mi trebamo osigurati mir u našoj zemlji, mi trebamo činiti sve što možemo da u Hrvatskoj bude mir i da ne dođe do nikakvog rata i do gubitka naših života. Tako bi trebali razmišljati oni kojima je Hrvatska prva, a vidimo kako razmišljaju oni kojima je Brisel, briselske pozicije, svjetski centri moći koji s njima upravljaju kao s lutkicama na koncu. Ljudi, čuvajte mi se, molimo za mir, Boži blagoslov svima i hvala vam što me pratite ovdje na mom YouTube kanalu.